The number you have dialed is not in service. Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na naš broj telefona 060-500-501. I večeras, nadam se, imamo dvije zanimljive teme. Prva je bosansko-hercegovački Hrvati, stranci ili domaći. Jesu li pripadnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine domaći ili stranci u Republici Hrvatskoj? Jesu li pripadnici hrvatskog naroda od bilo kuda dobrodošli u Hrvatsku, zemlju maticu? Izrazite svoj stav jasno i glasno na ovu temu 060-500-501. Večerašnja druga tema, Republika Hrvatska u šengenskoj zoni. Podržavate li vi ulazak Hrvatske u šengensku zonu, te treba li vlada Republike Hrvatske raspisati referendum o tom pitanju? 060-500-501. Izrazite svoj stav na ove dvije zanimljive teme. Da, ovo je emisija Stav, ovo je program Mreže TV. Idemo na našu prvu temu nakon reklama. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli. Ovo je emisija Stav. Ovo je emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove. Naš broj telefona je 060-500-501. Molim lijepo, predstavite se odakle zovete i pokušajte u 30 sekundi izraziti svoj stav. Molimo, držite se teme. Večerašnja prva tema, bosansko-hercegovački Hrvati, stranci ili domaći? Ratne 1992. godine Stipe Brčić, onda mladi zastupnik HDZ-a, podnio je amandman u Saboru Republike Hrvatske na Zakon o zapošljavanju stranaca na članak 1. stavak 3. kojim se određuje da se Hrvati sa stranim državljanstvom ili bez državljanstva ne smatraju strancima u smislu odredbi Zakona o zapošljavanju. Tom izmjenom u ona teška ratna vremena omogućuje mnogim prognanim i izbjeglima iz Bosne i Hercegovine, pripadnicima hrvatskog naroda, boravak i zapošljavanje u Hrvatskoj. Nemali broj žena koji su tada svojim radom uzdržavale obitelji dok su njihovi muževi bili u postrojbama Hrvatskog vijeća obrane ili Hrvatske vojske. Kasnije, zakonom o strancima koji je predložila SDP-ova koalicija prestaje važiti taj zakon o zapošljavanju stranaca, a u zakon o strancima nije unijeta odredba da Hrvati u Hrvatskoj u smislu odredbi zakona o strancima nisu stranci i kada nemaju državljanstvo Republike Hrvatske. Svi kasniji pokušaji da amandmanom o zakonu o strancima budu ponovno u SNT odredbe da Hrvati u Hrvatskoj nisu nikada stranci, bili su uzalud. Ipak je početkom 2017. dr. Božo Ljubić, novi predsjednik Odbora za useljeništvo, uočio novu priliku o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o strancima s konačnim prijedlogom zakona koji je uvršten u dnevni red po hitnome postupku. Pitanje za večeras. Prva tema. Jesu li pripadnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine domaći ili stranci u Republici Hrvatskoj? Jesu li pripadnici hrvatskog naroda od bilo kuda dolazili? Dobrodošli u Hrvatsku, zemlju maticu. Kome je u interesu dijeliti hrvatski narod po porijeklu? Te postoje li domaći s državljanstvom i strani bez državljanstva Hrvati? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno. Dobra večer. Dobra večer, Viskoviću. Pozdravljam te. Pozdravljam tebe i puh Hrvatski, naše drage branitelje. Pa evo kad se priča o našim Hrvatima, našoj braći u Hercegovini, koji su stali
na obranu domovine u Širokom da nisu stali tako, mi bi možda u Dalmaciji, mi bi danas u Dalmaciji, ko zna ti bili, po Italiji dole kupili žmurke. Ali zato ja uvijek im kapu doli i svaka im čast, pravi su ljudi, pravi su Hrvati, pravi su domoljubi. A to je naše Hrvatsko, divno, duvno, Tomislavgrad, Mostar i sve to. Hvala vam lijepa. Molim, pokušajte u 30 sekundi izraziti svoj stav tako da možemo brzo izmjenjivati pozive. Dobro večer. Dobro večer. Halo? Dobro večer. Tko je? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jelka. Slušamo, Jelka. Koliko sam ja učila, svaka država mora imati svoje granice. Dobro. Ta granica može biti ili more, ili rijeka, ili jezero, ili vjera, ili nacija. Sad vi meni recite, šta je to što nas dijeli Timočane od Hercegovaca? Recimo. Ima li šta od toga, izuzev što je taj top pukao 8 km za Imotske kule? A šta mislite da je današnji top puca, gdje bi bila granica? Mi smo isti narod. Hvala vam lijepa, Jelka, za vaš stav. Za one koji se rado pozivaju na pravnu stečevinu Europske unije protiv amandmana toga odbora, dr. Ljubić je citirao njemačko zakonodavstvo koje razlikuje etničkog Nijemca od stranaca, talijanski zakon o državljanstvu koji se temelje na načelu porijekla po kojem je Talijan dijete rođeno od oca ili majke Talijanke, i na naše prve susjede, slovenski zakon za Slovence izvan Slovenije. Dobro večer! Dobro večer, poštovani voditelju, vama i svim ljudima dobre volje pred Božićne praznike. Josip iz Šibenika, da. Slušamo, Josipe. Smatram ne samo da Hrvati iz Herceg Bosne nisu državljeni, oni su naša draga braća koja su prije početka rata u Bosni i Hercegovini uzeli hrvatsku pušku na hrvatsko rame i skupa s nama branili domovinu Hrvatsku, a poslije mi njima pomogli u obrani Bosne i Hercegovine. Mogu li Hrvati iz Bosne i Hercegovine biti pravno stranci u Hrvatskoj pa ih tretirati kao strancima pri zapošljavanju? Nikako stranci ne mogu biti. Imamo 22 nacionalne manjine pa nisu stranci. Zašto bi bili onda Hrvati diljem svijeta stranci, a posebno iz Hercega Bosne? Hvala lijepa. Hvala lijepa i vama. Živjeli, Josipe. Pozdrav svima u Šibeniku. Dobra večer. Dobro večer. I vama. Dobro večer. Ja ovako mogu cijeli dan. Dobro, hvala lijepa. 060-500-501. Jesu li pripadnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine domaći ili stranci u Republici Hrvatskoj? Treba li ih se tretirati, recimo, zakon o zapošljavanju kao strane državljane, strance ili kao domaće? Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Miljenko iz Zagreba. Slušamo, Miljenko. Jel znate kad će državljani Bosne i Hercegovine biti jednaki kao državljani Republike Hrvatske? Kada? Neće nikada, neće nikada. Zašto? Kad uđu u Europsku uniju, onda ćemo biti svi građani Europe i gotovo. I što će onda biti? Jesu li Hrvati dobrodošli u Hrvatsku? Kome je u interesu dijeliti hrvatski narod po porijeklu? Ovi su došli iz Slovenije, ovi su, znamo mi, ovi su iz Mađarske došli, ovi iz Srbije, a ovi iz Bosne i Hercegovine, Hercegovine su strašne. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospodine Viskoviću. Slušamo. Upravo imate pravo pitanje. Cijenjeno, ja bih vas pitao... cijenjeno ime? Luka iz Imotskoga. Slušamo, Luka. Da su Austrijanci, Bavarci ili su švicarski Njemci koji su žive u Švicarskoj, Njemci. Zar oni vladaju u Bavarskom ili Njemačkom i nalaze se u parlamentu Austrije, Švicarske i Bavarske ili Njemačke? Kao što imamo primjer u Hrvatskoj, to je jedina država koja je udbaši koji su vladali Hrvatskom dala takve zakone. Sjetimo se 99. godine, kada je bilo pitanje o državljanstva, Ljubo Ćesić Rojs, koji nije imao 10 godina, jer tada postavio se zakon da ispod 10 godina ne može dobiti državljanstvo, i Anto Đapić, koji su predložili taj zakon da se
Minimum 10 godina života u jednoj državi može dobiti državljanstvo. Luka, jesu li... Kolonija, Luka. Gospodine, kolonija hercegovačke mafije. Hvala vam lijepa, Luka, za vaš stav. Saslušali smo vas do kraja. Halo, dobro večer. 060-500-501. Jesu li pripadnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine domaći ili stranci u Republici Hrvatskoj? Da čujemo vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Stipo. Stipo, slušamo vas. Slušamo. Evo ovako, što se tiče Hrvata iz Herceg Bosne, to su Hrvati od uvijek i Hrvati će uvijek ostati. Bez obzira kako nas tretirali u Hrvatskoj, mi ćemo stati u Hrvatskoj, u obrani hrvatskog suvereniteta dok god postojimo. To je naša domovina, bila je, bit će i bez obzira na političke ta prepucavanja. Ali Stipo, praktično, dođe čovjek, ne znam, iz Tomislavgrada, dođe u Zagreb, jel ga treba tretirati zakon o zapošljavanju kao stranog državljanina ili kao Hrvata koji ima pravo sudjelovati na tržištu rada kao Hrvat, građanin Hrvatske? Ma naravno, kao građanin Hrvatske sa svojim pravima i obavezama prema Hrvatskoj državi. Hvala vam lijepa za vaš stav. Vrlo jednostavno. Dobar večer. Halo? Dobar večer. Slušam, tko je? Pa evo, ja bih kazao samo dvije rečenice. Dvije. Hercegovci nisu dobrodošli u Hrvatsku jer se Hrvatska brani u Hercegovini i u Bosni. Tamo su granice bitne i tako se može Hrvatska obraniti. A u Hrvatsku nisu dobrodošli jer trebaju tamo biti i tamo brani Hrvatsku. Hvala vam lijepa za vaš stav. 060-500-501. Da čujemo i vaš stav. Dobro večer. Kome je u interesu dijeliti hrvatski narod po porijeklu? Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Pero iz Orašja. Slušamo. Mene zanima kako vi rješavate tu svoju bradu, a ne znam kod koga bi išao da se brijem šišam i to. Nije tema emisije, vi hoćete nešto reći o mom liku i dijelu ili? Pa to sam mislio da. Da, ja se ispričavam, ali to je u prijepodnevnim satima emisija. Da, moj styling. Što fali moje brade, ja sam ponosan na svoju bradu. Dobro večer. Dobar večer. Tko je? Božo. Slušamo, Božo. Iz Zagreba. Pa gledajte, pitanje imam. Dobro. Stranci ili domaći? Da. I upitnik hrvatski Srbi. Bosansko-hercegovački Hrvati, jesu li oni stranci ili domaći u... Stranci ili domaći hrvatski Srbi, upitnik. Vi to postavljate kao retoričko pitanje? Ne, to je egzaktno pitanje. Dobro. Hvala vam lijepa za vaš stav koji ste izrazili kao egzaktno pitanje. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Mile. Mile, slušamo vas. Mile iz Splita. Slušamo pozorno. Evo ovako, prije 37 godina dobio sam stan u Splitu. I 37, sad je 38 punih godina kako živim, a dobio sam jedno veliko iznenađenje na kraju od jedne ustanove da sam izbjeglica, a tu živim punih 38 godina. Dobro. Pa me iznenađuju ovakva pitanja. Hrvat iz Hercegovine, iz Herceg Bosne zapadne, grada Ljubuškoga. Dobro. A ne znam šta bi vam rekao na ovo pitanje. Malo me iznenađuje i pitanje. A... Zašto bi vas iznenadilo pitanje? Jeste vi čuli stavove? Jeste li čuli pitanja prije? Jesam sa jednom nogom u Hrvatskoj, sa jednom nogom u Bosni i oni me nazivaju praktično izbjeglicom iz Bosne. Hvala vam lijepa što ste odgovorili na naš stav vrlo zanimljivim stavom. Dobra večer.
Dobro večer, molim stišati televizor. Hvala. Dobro večer, izvolite. Halo? Halo? Dobro večer. E, Mario iz Rijeke. Slušamo, Mario. A ovo je malo me iznerviralo ovo, jer vječito se mi, sitni hrvatski narod, se dijelimo. A bilo gdje u svijetu, svaki Hrvat je dijete majke Hrvatske. Nije uopće bitno odakle je i on je domaći u majci Hrvatskoj. Jeste li čuli naše drage sugrađane koji imaju... Sramota, iznerviralo me to da se dijelimo. Pogledajte malo Židove. I crni je Žid. Bilo gdje je dijete matere židovske. I on ima u židovskoj... U Izraelu ista prava kao bilo koji drugi. Hvala vam lijepa, Mario. Hvala lijepa. Pozdrav svima u Rijeci. Dobro večer. 060-500-501. Jesu li pripadnici hrvatskog naroda od bilo kuda dolazili dobrodošli u Hrvatsku, zemlju maticu? Imamo li mi takve pozitivne zakone? Kakva je atmosfera vas koji ste ovdje? Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Dario iz Dubrave. Slušamo. Ovako kako se zove. Ispadaju da su ti, ja vam reći, Bosanci veći Hrvati nego od nas. Kako se mjeri hrvatstvo? Ispada da su veći Hrvati nego od nas tu što smo u Hrvatskoj rođeni. Dobro, i? Prema tome, oni su stranci za mene. I vi bi ih tretirali kao strano tijelo u hrvatskom društvu? Ne, u hrvatskoj državi. Znači, oni imaju svoju državu, znači, priznatu je isto Bosna i Hercegovina, ali mi smo tu, znači, stranci. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Halo? Da, slušam. Ovdje Đula? Đula? Da. Slušamo vas. Evo ovako, što se tiče Hrvata koji živi u Bosni i Hercegovini ili bilo gdje, oni su uvijek Hrvati i bit će hrvatski državljani. Oni volu svoju domovnu Hrvatsku, bez obzira gdje žive, gdje su se raselili, ali oni su Hrvati, bit će Hrvati dok budu živi. Đula, ali kako da ih zakon tretira kada dođu u Republiku Hrvatsku raditi? Jel trebaju oni tražiti... Kao da ih dođu raditi u Hrvatsku, trebaju ih tretirati kao Hrvati koji se natječaju za radno mjesto. A ne kao državljane druge države? Ne. Dobro. Hvala. To ne dolazi u obzir. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Dobro večer. Tko je? Luka. Luka, odakle zovete? Ja zovem iz Tijarice. Dobro. Slušamo vas. Ja. Hrvati su svi koji su Hrvati da im je 100 godina da su u inostranstvu. Bez obzira na državljanstvo. Bez obzira je državljanstvo, imaju Hrvat, je uvijek Hrvat i mora uvijek doći u svoju Hrvatsku. I tu tretirat se kao svi državljani Republike Hrvatske? Jasno, tako je treba tretirati. Hvala vam lijepa, gospod Luka. Živjeli. Alo, Vičko. Dobra večer. Dobra večer, poštovanje. Tko je? Ovi gospoda što kažu ili da su Hrvati stranci iz Bosne, pitajte i 91. kad je samo iz moje Posavne s mojim bratom došlo 500, ja sam i dočekao u Matićevoj dole. Svaćate me, onda nisu bili stranci, jel tako? Ne vi, nego prostite, nego ovi koji misle da smo stranci, znate. A došlo je, morate slobodno provjeriti, u Martićevu, znate, 91. kad su dolazili iz Posavne Hrvati, onda nisu bili stranci, jel tako? Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Biserka iz Rijeke. Slušamo, Biserka. Meni su Bosanci koji su došli do 90. godine u Hrvatsku domaće. A ovi koji su došli od 90. dalje skupa s Bandićem, stranci i ostaće.
Laku noć. Laku noć. Mislim da je gospodin gradonačelnik grada Zagreba došao puno prije 90. Ali dobro. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ivica iz Zagreba. Ivice, slušamo vas. Svi Hrvati izvan granica Hrvatske su hrvatski vanzemaljci. Kako gradišćanski Hrvati, tako mađarski Hrvati. Svi. I isto tako oni u Kanadi, u Americi, u Južnoj Americi. Znači svi Hrvati izvan granica Hrvatske su hrvatski vanzemaljci. I kako tretirati vanzemaljce u matici domovine? E, to ne znam. O tome još nitko nije ništa rekao. Hvala vam lijepa. Alo, Vitko! Dobra večer, dobra večer. Dobro večer, se čujemo. Slušamo. Evo, mi je Zagreba zove. Evo, samo jednu stvar da kažem. Ako vi tvrdite da će Hrvati iz Bosne Hrvati, zašto se onda to zove Bosna i Hercegovina, zašto se onda zove Hrvatska? Jedna stvar. I zašto Hrvati iz Hrvatske ne mogu glasati u Bosni i Hercegovini? Samo je to objasnite. I onda smo mi svi Hrvati. Je to pošteno? Jeste, to je moj stav, hvala vam. Hvala lijepo i vama, živjeli. Dobro večer. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, vrlo sam sretan da vas gledam da imate takvu emisiju. Jo, hvala lijepa, također. A ponosan sam na naziv BiH Hrvati, stranci ili domaći. Da. Ja bih stavio BiH Hrvati da je jednako Turci. Ako uzmemo ko nam je bio na zadnjem ispraćaju našeg prvog predsjednika, znači došao je u ime nas. I ako uzmemo obzir na to, kad nas je gospodin Jure Radić kao ministar vanjskih poslova pozivao kao pokojni papa raširenu ruku, dođite svi BiH Hrvati, imate mjesta. Samo se pitao gdje nas je zvao da nas neko dere ovdje, pravi robovima, grobovima ili za koga je naručivao te silne mudžahedine da dolaze u naše terene. Hvala, hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Mate iz Zagreba. Mate. Slušamo vas. Slušao neke gluposti, ljudi pričaju, neki je sram. Bez obzira da nije bilo iz Herce, Bosne i Hrvata, danas bi bili Jugoslaveni. Gledajuće, ja, za mene svaki Hrvat ostaje Hrvat da rođe na Marsu ili na Mjesecu, on ostaje Hrvat. Ako mu je mama ili tata Hrvat, on ostaje Hrvat. I treba li on imati i... Ja bi se stidio, takve riječi da čujem i poklopio bi slušalicu da neće. Hvala. Hvala lijepo i vama, živjeli. Dobro večer. Dobro večer i vama. Vi pitate da li je Bosanac stranac u Hrvatskoj? Ne, ja pitam jesu li Hrvati iz Bosne i Hercegovine stranci u matici zemlje? Jesu, u Hrvatskoj jesu. Jesu? Ja ću vam jedan primjer reći. Zovem iz Šibenika. Dobro. Pojiš Knina, ima granica, zove se Strmica, Bosna i Hrvatska. Oni imaju svoju državu i zašto se zove gori Bosna, a zašto se vama zove Hrvatska. I oni bi bili Turčini, samo da žive u Hrvatskoj. E, to je tako. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Evo, po spiki budete čuli da sam stranac u svom gradu. A zake vam to govorim? Zato kje, recimo, evo ja ću vam dati primjer. Oni svi imaju dvojno državljanstva i svi im paše kad dođu tu u Zagreb, recimo, nisu radili pol sata i od Bandića dobe 400 kuna pomoći zato što imaju malu mirovinu tu u Hrvatskoj, recimo 25 eura. A moja mama koja je odradila cijeli radni staž u Zagrebu nema tih 400 kuna. Oni su svi Hrvati kad dođu tu polovu po dječje doplatke i po ne znam kaj. Mislim, to je neke prestrašno. Gdje god dođete u Zagrebačku, bilo koju ustanovu, sam budete čuli bu, ba, bu. Ne budete nikad čuli kaj. Znači, hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer.
Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Jeste u eteru? Jeste u eteru ste. Dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? A, Jure. Jure, slušamo vas. Evo ovako, ja protiv Hercegovaca nemam ništa protiv, sve smo mi Hrvati, ali znate vi onu staru, mi smo, neka budemo braće, ali neka se kese grizu. A ljud sam na ove postupke, kad se u nas čeka magnetska rezonanca po 2 godine, kad su penzije i ove sirotinje i skupljanje boca koliko god hoćete, mi sada dajemo 40 milijuna kuna za sanaciju Mostarske bolnice. Onda za kazalište 6 milijuna kuna, molim vas lipo. Pa onda za vrh Bosansku biskupiju 3 milijuna kuna. Je li Hercegovci plaćaju poreze u Hrvatskoj? Je li plaćaju doprinose i mirovinsko osiguranje u Hrvatskoj? Hvala vam lijepa za vaš stav, Jure. Halo, dobro večer. Kaže režija, moraš se malo odmoriti, osušilo ti se grlo. Čuli smo vaše stavove o našoj prvoj temi, bosansko-hercegovački Hrvati, stranci ili domaći u Republici Hrvatskoj. Nastavit ćemo vjerojatno s tom temom nakon reklama, no druga tema je danas, večeras, Republika Hrvatska u šengenskoj zoni. Podržavate li ulazak Hrvatske u šengensku zonu? Treba li vlada Republike Hrvatske raspisati referendum o tome? Kako ocjenjujete osjećaj sigurnosti naših granica sada? 060-500-501. Ovo je stav. Vidimo se nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Ovo je stav, ovo je emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. Molimo lijepo, držite se teme, predstavite se odakle zovete i pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav. Večerašnja druga tema, Republika Hrvatska u šengenskoj zoni. Europski parlament je u tematskoj raspravi na plenarnoj sjednici u Strasburu podržao ulazak Hrvatske u šengensku zonu, što bi se po očekivanju hrvatskih europarlamentaraca moglo dogoditi 2019. godine. Ulazak u šengensku zonu politička je odluka za koju je potrebna jednoglasna odluka Europskog vijeća. Vijeće je poručilo da je proces evaluacije Hrvatske još uvijek u tijeku i da se rješavaju određeni nedostaci. Putovanje po Europskoj uniji bez jedne granične kontrole, to je zapravo u Europi taj šengenski sporazum, te se pokazao kao jedan od najomiljenijih dostignuća Europske unije. No, Schengen je, kažu, omiljen i kod onih za koje ta sloboda putovanja i nije bila namijenjena. Recimo, za migrante iz trećih zemalja izvan Europske unije. Pitamo vas, podržavate vi ulazak Hrvatske u šengensku zonu? Treba li vlada Republike Hrvatske raspisati referendum o tako važnoj temi? Kako ocjenjujete osjećaj sigurnosti naših granica sada? Te što vama znači ulazak u šengensku zonu? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno. Dobro večer. Hello. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Poštovanja, ja sam Marija iz Ivanića. Ja sam vam Hercegovka. I sad ovo ja slušam. Ja sam se rodila u Hercegovini, na Širokom Brijegu. Onda sam prohodala u Šarengradu. Onda sam došla u Zagreb. Dobro. Onda sam tu ostala. I kaj bomo rekli? 65. sam došla na studij i tu sam ostala. I bomo tako lijepo rekli
krenimo sad od Dubrave, ovamo sve Sesvete, Dugo Selo, tamo. Dobro. Nek lijepo Hercegovci pokupe sve cigle koje su kupili u Zagrebu i platili porez i napravili kuće. I onda nek se svi povuku iz bolnica, dobro, iz policije, ajde recimo, ili bilo gdje. Prosim lepo, ko nas bu branil. Hvala lijepa, ko gospođa Marija. Pozdrav svima u Ivaniću. Halo, dobro večer. Ostali smo na prvoj temi. Halo. Dobro večer. Dobro večer i vama. Ivan iz Zagreba. Slušamo, Ivane. Može na prvu temu. Nisam ni sumnjao. Niste ni sumnjali. Ovako, za mene, ja sam Hrvat. Volim Hercegovce više isto kao sve Hrvate, normalno. Ali ne znam zašto oni insistiraju da budu Hrvati, a žele da Bosna bude i Hercegovina budu njihovi, koji muslimanska i srpska. I za mene su oni svi Bosanci i Hercegovci, i Srbi, i muslimani, i Hrvati. Makar ja više volim Hrvate od ove dvije druge nacije, što je normalno. A treba li te Hrvate iz Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj tretirati kao Hrvate ili kao državljane druge države, kao Srbe, Bosance, Mađare, Italijane? Kao državljane druge države. Tako? Da, zato što oni žive u državljan, oni su tamo rođeni, od tamo im je porijeklo i hoće se dijeliti na Bošnjake, za ove govore, ja, za muslimane da su Bošnjaci, za Srbe, srpski imaju, Srbe imaju svoje. Hvala vam lijepa, Ivane, za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer. Halo, dobro večer. Tko je? Dragica iz Sesveta. Slušamo, Dragice. Ja bi na prvu temu, drago mi je da vas vidim, a i recite onome da je vaša brada super lijepa. Joj, hvala lijepa. Dragice, imate čudan ukus. Ne, nema on ukusa. Pa da, i to je isto. Ovako, ja ću na brzinu u sekundi ispričat. Mi smo bili u Njemačkoj 40 godina i prije 40 godina smo bili krsni kumovi jednima iz Hercegovine. I danas smo dobri. Krstili djecu gore i bilo sve super i došli tu u Zagreb. On nas je upoznao sa svojim bratom i njegov brat njemu kaže ovako: čuj brate, da li su oni naši? A on kaže, ej, pa Bogareti, pa nego čiji, pa katolici su. Ma ne, ja mislija iz Hercegovine. Ja nisam znala šta bi rekla. Pa oni sebe, znači, zovu svojima, a šta smo mi za njih? Hvala vam lijepa, Dragice, za vaš stav. Pozdrav svima u Sesvetama. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ante iz Zagreba. Slušamo. Evo, prvo ću krenuti od kraja. Znači, ovo drugo pitanje, Republika Hrvatska u šengenskoj zoni, naravno. Pa to je u interesu Europske unije. A je li to u interesu Hrvatskoj državi? Nama, Hrvatima, državljanima pa Republike nama, Hrvatske? Pa i nama, ali prvenstveno je u interesu i Europskoj uniji, zemljama Europske unije, članicama Europske unije. Da mi budemo zapravo branik prema zapadu, jel? E, upravo tako. Upravo dobro, dobro. Tako. Samo se lijepo izražavajte. Branik. Da, branik. Branik prema istoku, ne prema... Dobro. Branimo zapad od istoka. Znači, da dobro, budem jasan. To je prvo. A da se vratim na prethodnu temu, jer nisam uspio dobiti kontakt, onda Hrvati iz Bosne i Hercegovine su domaći. Znači, na vaše pitanje je bilo da li su stranci ili domaći, ja odgovaram eksplicitno domaći. I tako ih se treba tretirati i u zakonodavstvu? I tako ih se treba tretirati. Dobro. A argumente za to bi mogao iznositi, sad ne znam koliko imamo vremena. Hvala lijepa, vrijeme nam je isteklo. Hvala lijepa, živjeli. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Zovemo iz Splita. Dobro. A evo ovako, imenom... interesira me, samo ko je sročio to pitanje? Ja sam sročio to pitanje. Ima dvije opcije, ili UDBA ili Jugoslavenija. Da, da, baš. Ne, ja sam, ma vi ste stavili. Dobro, odlično. Hvala lijepa, živjeli. Ko mi se ne predstavi, tretirat ću ga ono jako loše. Dobar večer. Dobar večer, moj pozdrav. Tko je? Jure. Jure, slušamo vas. Kogod ima domovnicu i putovnicu, nema veze gdje živi, on je Hrvat. Dobro, i treba ga se tako tretirati u Republici Hrvatskoj. Pa normalno, treba se tako tretirati. Bosna i Hercegovina, znate da je Hrvatska od 1941. do 1945. bila na Drini.
Da, ali to je prošlo svršeno doba. I bili smo u Zemun, bio je Zemun do Iloka 101 km. Ovi su uzeli što se mogu uzeti. Da. Dakle, pa šta bi sada htjeli? Dobro, Jure, hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Halo? Dobro večer. Halo? Dobro večer. Željko iz Stubice. Slušamo, Željko. Da, znate kaj, ovako, prvo i osnovno, tam gdje mu je hižni broj, od tam je. Hižni broj, dobro. Znate kaj je hižni broj? E, ako je hižni broj tam, onda je od tam. Ako je hižni broj tu? Onda je tu. I to je to? I to je to, nemamo se kaj spominati više. Hvala lepa, Željko. Eto ga, želac to poprik, tako, tako ti. Dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer i vama. Ante iz Trogira. Slušamo. Ja, Hercegovci i Bosanci i svi Hrvati su Hrvati koji su, i mi smo polovnu Hrvata je porijeklo iz Bosne i Hercegovine koje ovdje živu koji negiraju sa, a drugo za Šengen sa dušom i tijelom. I nemate nikakvih dvojbi, ne treba nikakav referendum, što prije to bolje? Ništa. Dobro. Ništa, gdje se civilizirani ljudi, tamo treba ići. Hvala vam lijepa, pozdrav svima u Trogiru, nisam pitao za most. Dobar večer. Dobar večer. Tko je? E, Željka je. Željka, slušamo vas. E ovako, ja sam rođena Sarajka. Lijepo. Rođena u državi Hrvatskoj. Šta sam ja ako sam rođena u Sarajevi u državi Hrvatskoj, a Hrvatica sam po narodnosti? Pa sad vi meni recite. Ja sam rođena u prvoj Hrvatskoj državi, kad je Sarajevo bilo unutar Hrvatske države, pa nek se svi znate šta rade, to je nekad bila Hrvatska. I gotovo. I gotovo, i to je istina. I imam sve dokumente iz te države. A svi pljuju po njoj. Hvala vam lijepa, ja... Željka. Živjeli. Da, poznavao sam isto jednu gospođu koja je tako došla sa Halo. Domovnicom iz 43. Dobro večer. Dobro večer, Ružica. Slušamo. Pa evo i ja sam iz Hercegovine. Dobro. I Hrvatica sam, a živim 50 i nešto godina u Zagrebu. I vi se osjećate domaćom? Ja se osjećam domaći jer nas više tu ima nego oni koji se rodili u Zagrebu. Dobro. A sad, ako ćemo referendum, onda ćemo vidjeti koga više ima. A drugo, Hercegovci isto, ako će referendum biti za Schengen, sigurno Hercegovci i Bosanci će biti za Schengen, a ovi drugi ne znam zašto će biti. Dobro, hvala vam lijepa, Ružice, živjeli. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Šime. Šime, slušamo vas. Kroz vijekove Bosna je uvijek punila Hrvatsku. To je paradoks, ali je to tako. Mislim, možda i nije paradoks, možda Bosna je pradomovina hrvatskog naroda. Tamo je bilo kršćanstvo. I zašto oni ne bi mogli imati dvojno državljanstvo ako Hrvat u Kanadi ima i državljanstvo i Kanade i Hrvatske? Jesu li Hrvati iz Kanade u istom, recimo, ravnopravnom položaju kao Hrvati iz Bosne i Hercegovine i Hrvati u Hrvatskoj, recimo, za isto radno mjesto? Pa, bježeći pred Osmanlijama, vjekovima su iz Bosne dolazili ljudi i čitava mjesta su nastala iz ljudi iz Bosanaca, to se zna i u knjigama, još uvijek to ima i može se vidjeti. Hvala vam lijepa, Šime. Dobar večer. Dobar večer, cijenjeni voditelju. Slušamo, tko je? Ivan iz Zagreba. Slušamo, gospodin Ivan. Ovako, ortodoksni Hrvat, kako se ono kaže. Dobro. E ovako, prvo ću vam reći, a nemojte prekidat. Prvo, Thompson ima najljepši primjer kakva je Hrvatska kad pjeva Lijepa li si. Dobro. A u toj pjesmi je svaka gruda hrvatske zemlje. To je broj jedan. Broj dva. Ovu našu lijepu Hrvatsku rastočio je onaj mamlaz Josip Broz Tito u jajcu.
Gle, došli smo i do njega. Kad je Bosnu i Hercegovinu odvojio, dao im je takozvanu republiku da bi se mogao skrivati i bježati da ga hrvatska vojska ne ulovi. Da. Završetak priče. Poslije toga uzeli su nam Boku i Boku Kotorsku, ajme, a od Dunava Srem, Banat i Bačka, to je tri srca junačka. Da ne govorim o Liki, Velebitu i mojoj lijepoj Dalmaciji, a i lijepome Zagorju. Hvala vam lijepa, Ivane. Onih 60.000 Hrvata koji se zovu Hrvatima i imaju ponosno hrvatsko, jel uvijek ono znakovlje, recimo na Novom Zelandu. Imaju li oni ista prava u Hrvatskoj kao i Hrvati iz Republike Hrvatske ili Bosne i Hercegovine? Bosansko-hercegovački Hrvati su bili u zadnje vrijeme jako prozivani i to vrlo ružno, pogrdno. I zato jesam stavio tu temu. I hvala lijepa gospodinu koji je pitao tko stavlja teme. Dakle, kada sam ja voditelj ove emisije, onda potpisujem i kao urednik sve teme. A kada je kolega Ettore, onda on potpisuje. Da, mi potpisujemo svojim imenom i prezimenom. Nitko nam ne sugerira teme, osim vas. Zanimljivo. Dakle, imate li vi prijedlog na temu, pošaljite na stav@mreza.tv. Legalno. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ante iz Svete Klare. Slušamo, Ante. Najse prije složio sa ovim prijedlogom, gospodin koji je rekao ovom što se ja mislim reći pola toga. On je puno toga ispričao za mene. Ajmo reći, gdje je prva hrvatski kralj se krunio? Je li u Hrvatskoj ili u današnjoj Bosni? Znači u Duvnu. Dobro, ali jesu li Hrvati iz Bosne i Hercegovine ravnopravni građani i u Republici Hrvatskoj pa po svim zakonskim... Pa zašto ne bi bili kad je to bila jedna država? Ako neko pozna hrvatsku povijest, dobro, onda treba znati da je Bosna i Hercegovina bila hrvatska država. Malo prije što je gospodin rekao, pa ja ne znam u čemu se mi dijelimo. Onda moramo podijeliti Slavoniju, moramo podijeliti Dalmaciju, moramo Zagorje, da bude svaka za sebe država. Hvala vam lijepa, Ante, za vaš stav. Halo. Dobra večer. Dobra večer. Tko je? Davor iz Makarske. Davore, slušamo vas. Ja sam bio u Australiji, vratio sam se sa australskim pasošom. Prenoćio sam u Dubrovniku u hotelu. Mene su maltretirali kao stranca, ja sam morao platiti porez. Došao sam u Makarsku, otio sam uzeti i znam je auto, renta car. Nisu mi dali, kaže, vi niste, jer sam govorio hrvatski, govori, mi samo dajemo strancima, onda kad sam im kazao australski pasoš, onda su mi dali auto. Pa ja mislim da niko u Hrvatsku ne bi smija, da se ne bi smija tretira ko ima strani pasoš. A Hrvat je? Ja ga ne bi nikda smatrao za Bosanca, ali da mu pravo da ima ko ja ili vi koji žive u Hrvatsku. Hmm. Hvala vam lijepa, Davore. Pozdrav svima u Makarskoj. Halo, dobro večer. Ja, jesam li u eteru? Jeste, u eteru ste. Okej, okay. Ja sam Vlade sa otoka Korčule. Slušamo pozorno. I svaki oni koji je rođen u Hrvatskoj ili u Bosni, to je Hrvat, jer Bosna je povijesno hrvatska zemlja. Oni koji su protiv tega, oni su Jugoslaveni i odnarođeni iz rodi. A pokojan Drago Ivanišević iz Splita je u svojom pjesmi napisao završava i kugod bodjen sa mnom je Hrvatska. Lijepo. Hvala vam lijepa za ove stihove i za vaš stav. Pozdrav svima na Korčuli. Dobro večer. Dobro večer, Mario Sušaka, odnosno Rijeke ponovno. Slušamo. A drugo pitanje, šengenska zona, normalno da je odgovara i Hrvatskoj, šengenska zona radi sigurnosti i radi evropskih i naših vjekovnih težnji. A kao drugo, mi smo uvijek bili predziđe kršćanstva, tako da smo uvijek branili zapadnu Europu sa našim životima,
samo treba pogledati u povijest. Treba li se povijest nastavljati? Povijest se uvijek vrti u jednom krugu. Sve što je neriješeno, riješit će se za 50 godina unaprijed. Hvala vam lijepa, Mario. Pozdrav svima na Sušaku. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Anđa. Slušamo, Anđa. Molim vas, zašto to pitanje niste postavili 90. godina kad su naši sinovi došli braniti Hrvatsku, pa bi možda, nažalost, danas mnogi bili živi. To pitanje je trebalo 90. postaviti, a ne sad. Kad su naša djeca branila Hrvatsku, mnoge kosti su njihove ostale ovdje, a vi sad postavljate to pitanje, omalovažavate. Ko to vi? Sram vas bi... Ko to vi? Anđo, ko to vi? Aha, mi i vi. Dobro, hvala vam lijepo za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Dobro večer. Dobro večer. Željko. Željko, slušamo vas. Evo ovako, Hrvati, ovo prvo pitanje. Dobro. Toliko svega sam čuo, Bože dragi. Svi znamo povijest koga zna. Dobro. Povijest je bila takva kakva je. Ako je ovo sada država, Bosna i Hercegovina. Dobro. Onda su oni, Hrvati, Bosne i Hercegovine, te države. A trebalo bi regulirati svi koji ovdje žive da dobiju ovo dvojno državljanstvo. No dobro, ali da li državljanin Bosne i Hercegovine, Hrvat, bi trebao imati ista prava kao i Hrvat u Republici Hrvatskoj? Ali ako ovdje ne živi, da, onda ne može imati isto. Ne. Jer porez ovdje se plaća mi koji ovdje živimo. Bez obzira što je pripadnik hrvatskoga naroda. Pa da, pa zna malo i u Kanadi, nema isto sva... Pa evo što je čovjek rekao iz Australije, on je Hrvat iz Australije i došao i tretirio ga kao stranca. Jel to je ispravno ili nije pa ispravno? Čekajte, on je stranac ako nema dvojno državljanstvo, ako ima dvojno državljanstvo. Dobro, hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Vlado iz Nakovnja. Vlado, slušamo vas. Neko je rekao da smo najgluplji narod, a to se po ovim diskusijama može zaključiti. Jedan razlog, recimo dva puta Mesića izabrat, i to je glupost. A što se tiče Hrvata iz čitavog svijeta, zašto se ništa ne naučimo od Židova? Kako su oni stvarali svoju državu? Jesu li oni pitali, jesu li plaća porez ona iz Rusije i ona iz Poljske? Svi su Židovi koje je majka židovska rodila. Hvala vam lijepa za vaš stav. Živjeli Bog. Da, eto, čuli smo vaš stav o bosansko-hercegovačkim Hrvatima, jesu li oni stranci ili domaći u zemlji matici, a i čuli smo, naravno, vaš stav o Republici Hrvatskoj i o šengenskoj zoni. Hvala vam lijepa na realizaciji ove emisije. Pozdrav imate i od vrijedne programsko-tehničke ekipe. Dakle, imate li prijedlog za temu, pošaljite na stav@mreza.tv. Imate i emisiju u reprizi, ujutro, ili na www.mreza.tv. Hvala lijepa, želimo vam ugodan boravak i dalje uz program Mreže TV. Laku noć!